Dobro večer svima. Evo, niko nije najavio Klaru, pa molimo jedan veliki pljesak za nju. Odlično ovo radimo. A ova sljedeća pjesma je jedan duet koji pjevamo ona i ja. Ne znamo baš riječi, nismo najsigurniji, pa ću sada poslužiti nečim što se zove mobitel. Kad bi možda pogledao riječ, ako zaboravim, evo, nemojte zapamtiti riječ, evo. Thank you.